U pothodniku u centru Osijeka bila je trgovina koje danas više nema, a u njoj, na vrhu police s loptama, stajala je ona, Tangosica. Jedna od najpoznatijih nogometnih lopti na svijetu, ona koju je El Diego milovao nogom da bi dao prvi, a podragao rukom kada je zabio drugi gol Englezima u Meksiku 1986. Nekih mjesec dana štedjeli smo za nju. Tata je bio nogometaš i sasvim je razumljivo da je ljubav prema igri prenio na brata i mene. Bilo nam je po 6-7 godina kad smo stali navaljivati da nam kupi pravu loptu, jer dotad smo po naselju igrali s koje kakvim jeftinim balonjerama. On je to jedva dočekao, uzeo je kasicu prasicu i ubacio u nju 200 kuna, a ubacivao je s veseljem u nju i dalje kad god bi uspio. Vjerovao je da će nas tim poklonom usmjeriti u svijet sporta. Danas mi je to dok gledam sina kako visi na mobitelu sasvim jasno. Još je mali i ne da mi se vršiti nogometnu propagandu kako bi ga potaknuo da se bavi sportom. Ali istina je da lopta meni zapravo jako fali. Prošlo je već godinu i pol dana otkako ne igram i neke mi stvari poput priprema, karantena, autobusa ni najmanje nedostaju. Ali s loptom je sasvim druga priča. Stil života mi se iz temelja promijenio i ne provodim više vrijeme s loptom na terenu ili igralištu. Tek je povremeno napucavam u zid dvorišta i razmišljam o tome hoću li se i kada odlučiti na operaciju koljena koja bi mi omogućila da se barem rekreativno vratim nogometu. Fali mi onaj intimni odnos s loptom, bliskost s njom koja mi obilježila čitav život. I tako me, kao u onoj knjizi iz srednjoškolske lektire u kojoj okus kolačića otvori prozor u izgubljeno vrijeme, neki osjetilni detalj u trenutku baci u djetinjstvo. Dovoljna je nekakva glupost poput mirisa ulja za bradu da pokrene taj karusel sjećanja, jer i danas jasno pamtim miris nove novcate tangosice koji me tada gotovo ošamutio. Oprostit ćete mi, nadam se, na prekomjernoj sentimentalnosti ove kolumne. Moj zanat nisu riječi, nego lopta. A što smo mi bivši igrači ako ne odsvali vječni dječaci koji čitav život čeznu za svojom omiljenom igračkom? Bila je to velika stvar kad sam konačno imao svoju tangosicu. Prvih nekoliko dana nismo je htjeli niti nositi van kako je ne bismo uništili, ali onda nam je tata prodao priču na koju smo nasjeli. Lopta je sretna, rekao je, samo onda kad se djeca svaki dan s njom igraju. Ako je tako, onda je naša lopta bila presretna. Nosili smo je po naselju gdje god bismo pošli. Čak i ako nismo išli igrati nogomet, lopta je bila tu, zakačena na pak treger bicikla ili neumoljivo nošena pod rukom. Biti vlasnik de lopte značilo je to, bez obzira na to koliko si zaista dobar, nećeš morati stati na gol i uvijek ćeš imati ulaznicu za igranje sa starijima. Tangosica je razbijala prozore, uskakala u tuđa dvorišta, a mi panično za njom kako bismo je spasili od zle susjede, penjali se na garaže po nju i pretrčavali ceste izbjegavajući jureće automobile samo da nam ne bude pregažena. Gledali smo je i proučavali, divili se njenim crnim štraftama, pazili na to da je uvijek savršeno napumpana i brisali mokrom krpom poslije svakog nogoša. Nikad nije čamila sama na dvorištu ili u garaži, nema šanse. Kad to nije bilo moguće vani, lupali smo s njom po kući. Lopta je moju generaciju držala na ulicama, a onda nas jednog dana s tih ulica i maknula. Igrajući se s njom, zavoljeli smo nogomet i počeli sanjati da ćemo postati nogometaši kad odrastemo. Gotovo svaki klinac iz naselja u nekom se trenutku upisao u neki od gradskih klubova, počeo trenirati i igrati. Jednog od mojih prvih trenera zvali su Crni. Bio je to čovjek sitnije građe, pročelav, britkog jezika i profinjene tehnike, bespovratno zaljubljen u nogometnu loptu. Uvijek si kod njega mogao vidjeti zanos, prilikom svakog dodira, a lopta kao da je bila izbor njegove vječne mladosti. Igrao bi s nama svaku ševu i to bez pogreške. Na šuterskim treninzima pokazivao bi nam sve moguće varijante udaraca koje je i sam izvodio gotovo savršeno. Lopta je ženskog roda, govorio bi uvijek Crni. Da bi njome mogao vladati, moraš paziti kako se odnosiš s njom. Bilo je to prije gotovo 25 godina, a u međuvremenu me karijera naučila da lopta, ma što mislili o njoj, nikad ne sluša sileđiju. Tvrdoglava je i inati sa svakom tko misli da je može kontrolirati silom. Zahtjeva da je se mazi, mekano i nježno štopa i dodaje s osjećajem.
Joško Vlašić kaže da sportaš umire dva put. Drugi put biološki, a prvi put kad zaključuje svoju sportsku karijeru. Razmišljao sam o toj njegovoj izjavi i tome možemo li mi nogometaši odgoditi tu prvu smrt, upravo uz pomoć lopte. Jer ona u našem sportu nije samo rekvizit, nego i sama njegova esencija. Sve najsnažnije emocije koje nogometaš u karijeri proživi gotovo su bez iznimke vezane uz nju i neki djelić sekunde kada je otišla na jednu ili na drugu stranu. Oprostite mi, rekoh, na prekomjernoj sentimentalnosti, ali meni se čini da ćemo, dogod možemo stati na noge i šutnuti loptu, poigrati se s njom i u tome istinski uživati dok god zadržimo tu intimnu bliskost s njom. Ostati ono što smo oduvijek i bili. Dječaci zaljubljeni u svoju najdražu igračku. Ekipa, kao što ste vjerujem i shvatili, bio je ovo tekst Aljoše Vojnovića, bivšeg profesionalnog nogometaša koji se danas bavi, možemo reći, novinarstvom te piše svoje kolumne za Telesport. U dogovoru sa Aljošom već smo napravili jedan video koji se zove Kako sam postao sikira, pa ako vam se ovaj svidio, a propustili ste prvi, možete ga naći u opisu ovog videa, bit će naravno link, kao i poveznica na sam ovaj članak koji se nalazi na stranicama Telesporta. Baš me nekako lijepo ono vrati u prošlost i sjećam se svoje prve tangosice koja mi je u biti, kao što i Aljoša kaže, u svom tekstu otvorila mogućnost da igram sa starijima, jer tko je tada imao tangosicu, taj je stvarno bio baja i kad bi igrali na školskom igralištu ne bi više bio zadužen da starijima ide recimo po vodu u vrućnim ljetnim danima na pumpu, već je zbog te tangosice dobio priliku da i igra s njima, ako ništa drugo, barem da stane na gol. No i to je bilo bolje nego sjediti na klupi i gledati kako dečki 4-5 godina stariji od tebe igraju dok tebi sline cure i maštaš o tome da ti je samo 5 minuta zaigrati sa njima. Lažo i hvala vam što ste pogledali i ovaj video, sutra se naravno vidimo u nekom novom, a do tada, ako imate loptu, ugasite mobitel barem na sat vremena, otiđite na igralište, uživajte na svježem zraku i suncu u svojoj verziji tangosice, jer nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hoće, imamo, ja ćemo sve platiti.